I danas je službeno evidentirana zloupotreba javnog novca. Ni danas niko nije za to položio račun. Ni danas nikom ništa. Javni novac opet nije trošen na opću dobrobit. Opet je rasipan uzaludno. Ovo je baš novac, ali mu vi nemate pristupa. Troše ga malobrojni za sebe, a ne za vas. Troše ga bez pokrića, bez rezultata. Hoće li ovo iko ikada zaustaviti? Danas neće, ali sutra